Ja sam Marijan Kos, jedan od inicijatora za osnivanje udruge za građanske inicijative Problemi Zagreb i ujedno sam predsjednik mjesnog odbora Vijeća gradske četvrti, poslije mi mjesnog odbora Gračani. Znači, nakon desetak dana kako smo osnovali tu inicijativu, javlja nam se dosta građana iz drugih dijelova grada koji imaju isto tako probleme sa imovinsko-pravnim odjelom u gradu Zagrebu. Javljaju sam gospoda iz Branimirove, koja je već 3 godine u zastoju, ne radi se ništa. Makar je gradonačelnik imenovao i posebnog savjetnika za rješavanje problema u Branimirovoj ulici, tamo se ništa ne dešava. Javljaju se gospoda i vlasnici iz Prečkog, koji isto imaju problema imovinsko-pravnih sa gradom Zagrebom. Također imamo pozive i javljaju se ljudi iz Vrtlevske ulice u gradu Zagrebu, gdje se već 15 godina nisu riješeni imovinski pravni odnosi. Također su nam se javili ljudi iz Čučevja, gdje je problem gdje hoće grad Zagreb na njihove privatne parcele raditi grobove i prodavati drugim korisnicima. Znači, evo, ako možete, pardon, možete nam reći konkretno povod danas ovo našeg... A ovo današnji sastanka. Povod današnjeg sastanka, ovog skupa je, znači, zatvaranje ili upozoravanje grada Zagreba na imovinsko-pravni problem koji nije riješen od 1959. godine. 1959. godine imamo pravomoćno rješenje kojim je Zagrebački električni tramvaj dužan obeštetiti stanovnike Gračana za oduzeto zemljište za izgradnju tramvajske pruge od Mihaljevca do Gračanskog Dolja. To vam je 166 zemljišno-knjižnih uložaka. Vlasnika je tu negdje isto toliko. Neki su već umrli pa nisu imali nasljednike. To je dosta, kako znate sami kod nas, zemljišne knjige su dosta komplicirane. To je 68.926 metara kvadratnih zemljišta. Sa jedne i druge strane tramvajske pruge parcijele su ljudima prepolovljene, drugi dio parcijele 60-70 stanovnika ne može koristiti drugi dio parcijele jer im nije osiguran pristup niti pješački, niti kolni. Znači, njima jednostavno parcijele ne služe, nekad davno su to ljudi uređivali, ali danas to više niko ne kosi, dolazi poljoprivredni redar da piše kaznu 20.000 kuna i onda ljudi ne mogu dovesti niti traktor, ni ništa da to očisti, jednostavno stoji, kazne im teku. Imamo u planu to napraviti uskoro, ako nas grad Zagreb neće kontaktirati, ako nećemo dobiti nekakve od njih pozive da se nađemo na nekom radnom sastanku, da probamo riješiti to mirnim putem. Budete sad samo provoditi? Pripremili smo ogradu i u sljedećih par dana mislimo ogradu postaviti i zatvoriti prolaz tramvaju. Ako nas grad Zagreb ne pozove na neki sastanak, na neku suradnju, da jednostavno probamo taj problem koji se vuče 50 godina riješiti.